Dobro večer, dragi gledatelji. Pred Hrvatskom su najteže reforme. Jedna od njih koja nas najviše dira je ona zdravstvena. Njome je predviđeno da se barem 15% troškova u idućih nekoliko godina prebaci na novčanike većine građana, kao što je već učinjeno u zemljama Europske unije. Sve političke garniture boje se tog bolnog reza. Milijardu kuna više u zdravstvenoj blagajni, koliko bi se reformama moglo dobiti u jednoj godini, znači točno milijun birača manje onoj vladi koja se bude usudila zagristi u tu kiselu jabuku. Što će biti s građanima koji nisu ni blizu toga da mogu sami snositi troškove liječenja? I treba li provesti referendum o tome želimo li da se zdravstvena reforma temelji na solidarnosti između bolesnih i zdravih, bogatih i siromašnih, kao što je to u zemljama Europske unije. O tome raspravljamo u večerašnjoj Latinici. Latinica drugi dio, naša večerašnja tema zdravlje kao luksuz. Evo sada reportaže Prepušteni sami sebe kolegice Rahele Vuković. Nakon mjesecima laksalosti i umora, 50-godišnja Zagrepčanka Jasmika na liječničkom pregledu saznaje da je zaražena hepatitisom C. 97. započinje s terapijama konvencionalnim interferonom, koji joj nakon pola godine uzimanja poboljšava zdravstveno stanje, no na sljedećem testiranju još uvijek je pozitivna. Život joj se mijenja, psihički je slomljena. U razgovoru o sebi i svojem zdravlju željela je ostati anonimna. To su vam faze zaprepaštenja, šokova, iznenađenja, ravnodušnosti, odustajanja, pa opet dizanja ko feniks iz pepela, pa ne, to se ne da opisati. To su takva psihološka stanja i nada i sumnja i odustajanje i nema i opet ne može se to opisati. To je jako teško. Konvencionalni interferon koji je Jasminka koristila propisuje se pacijentima koji su zaraženi slabijim oblikom hepatitisa C. Njegova je učinkovitost tek 35%, a i pacijenti ga ne podnose najbolje. Nuspojave u obliku temperature i malaksalosti sprječavaju pacijenta da se posveti bilo kakvom radu. No sa pegiliranim interferonom kojeg HZZO odobrava samo kada se radi o težim slučajevima, situacija je drugačija. Pegiliran interferon kod lakše izlječivih genotipova daje učinkovitost, dakle mogućnost izlječenja između 85, neki liječnici čak kažu i 100%, ali statistike kažu više od 85%. Daniel Bakula, kojem je hepatitis C dijagnosticiran prije 10 godina, nikako nije želio izostajati s posla, te na savjetu druge hepatos odlučuje se na kupnju pegiliranog interferona. Svjestan da ne smije izgubiti posao kako bi prehranio svoju obitelj, Daniel diže kredit i kupuje prvu dozu pegiliranog interferona. Samo jedna injekcija svaki tjedan košta ga oko 1700 kuna. Kad se nešto moram, nemati ni ovo ni ono, mora sam to napraviti. Nisam više mogao izdržati, nema tu više, digao sam kredit i nešto sam posudio, tako to. A normalno da se sjetio, šta kad nešto moraš, ne možeš ovi i sad pod bolovima radi. No. Jasminka nema pravo na novu terapiju, jer se prethodna nije pokazala učinkovitom, a nema ni novaca kako bi se priuštila pegilirani interferon. Ostala je bez posla i kao umirovljenica školuje sina studenta. Dobila je i neka obećanja od HZZO-a, međutim, kako kaže, preveli su je preko vode žednu. Teško je, loše mi je financijsko stanje, ali... Niste u mogućnosti kupiti lijek? Absolutno ne treba. Sigurno bi vam pomogao? Ja vjerujem da bi, pogotovo što sam od gospođe Rejić iz Splita čula da postoji sad trostruka terapija za one koji su liječeni i pokazali su se negativnim, znači da su bili uspješni u tom liječenju i želim si ju, ne? Daniel je do sada na liječenje potrošio oko 42 tisuće kuna, a dio novca HZZO mu je vratio. No to je novac u protuvrijednosti konvencionalnog interferona kojeg bi mu zavod odobrio. Za ostatak od